Vidi, Zoran, odi vidi za ovu bijelu, za ovu živu. Da li je ona živa ili ranjena? Gdje su još? Pa vani su, kako mi ste izvuku? Pa u... Pa u zadnjih godinu i pol dana, koliko se ja sjećam, koliko ja zapravo znam, nije bilo. Da li je bilo u prošlosti, nedavno, ne znam. Ja sam Hrvoje Vratović, ja sam predstavnik vlasnika OPG-a. To je poznata firma GEA, koja se bavi inače uzgojem ovaca i program istraživanja novih vrsta prehrane za ovce, da se vidi zapravo na koji način utječe na njihov razvoj. I ovce zapravo već godinama služe isključivo za to. Ovce su na poseban način i uzgajane, i pažene, i čuvane. I nažalost, prekjučer, jučer navečer se dogodio taj napad vukova i 45 do 50 ovaca je stradalo. Stado je otprilike 200 do 300 ovaca, ne znam točno. Ograda je bila vrlo dobro je čuvala i osiguravala cijeli posjed. Moramo i onda krenuti.